Pošto su mi bile teške teme, uvela sam kanabe. Kao zakonitost. Kao neka terapija. Pa kao terapija, da ti kažem, posle svega ne znam da li si čuo. Jesam ti rekla uopšte zdravo? Zdravo je. Poštovanje. Jesi dobro? Nije loše. Hvala što si došao. Uvijek. Nekako se desilo, tek sam shvatila da šta je ova muška emisija, nema jedne žene, ali pričamo jako puno o ženama i devojčicama, i o mladima, i o nasilju, i o svemu. I baš mi je trebalo da dođe neko moj, u smislu neko iz pozorišta, neko čist, nevin, dobar, koji ne nosi nikad. Da ne, o tebi se priča, ja te prvi put sada upoznajem, a o tebi sam čula toliko dobrog, da ja ne znam šta si ti uradio. Da, i to od kolega. Pa eto, hvala im. Jako te hvale. Prvo što sam primetila, Trebinjac, još jedan Trebinjac imali smo ovde. Jesam. Jel nešto do, pričali smo ja i Boško se Nataša, ali to nešto do vode, do čega je da vi jutro, šta, vi ste tamo rodite i odmah ste fantastični glumci? Pa ne znam do čega je, ali eto, negdje smo imali očigledno svijetle primjere, pa smo odlučili da krenemo njihovim stopama. Eto, ono što mene raduje da je to, ima dosta mladih ljudi koji u ovom trenutku ili studiraju ili su skoro završili glumu. Tako da, eto, postoji neka perspektiva da će se i tamo desiti neko pozorište i tako. Mi nismo imali privilegiju da imamo u našem gradu profesionalno pozorište, tako da morali smo idem po ovim većim centrima da gledamo pozorišne predstave. Ali eto, postoji negdje u perspektivi da će to Trebinje dobije svoju pozorišnu scenu i da će tamo prosto da zaživi pozorište. Eto, možda nekad i tamo odigramo nešto. Pa evo, možda baš ti na tome da nešto poradiš. Za mene kao neko koji je bio odsutan, ovo je 8,5 godina iz Srbije, odjednom, sad ti si član Narodnog pozorišta, ti si radio sa Bijelom, sa Kojom, Pele ti je bio učitelj, to je jedna ozbiljna filmografija, seriografija i pozorišna karijera. Jeste, svašta se nešto dešava. Jel tebi to tako brzo i iznenada se desilo? Pa jeste, ja sam nekako imao sreću da odmah nakon škole, to jest odmah zapravo i u toku fakulteta dobijem priliku da radim i u pozorištu i na televiziji, tako da sve se nekako brzo odvija. Sad kad promotam film, kad sam radio neke stvari, onako zvuči mi malo nevjerovatno da sam recimo prije 5-6 godina, pošto igram Osamu, Eka Sabu u Njujorku i u Zvezdari i dalje, pa ono kad god pomenemo da smo, ne znam, prije 6 godina imali premijeru, malo je čudno, tad smo bili ono klinci, treća godina. Da, malo se i plašim, ali dobro, šalim se. A šta ti je najznačajnije sad kad pogledaš unazad, nije to sa 30 godina karijere, ali boga mi je ozbiljan broj dela. Šta je najznačajnije? Da, šta bi stavio negde u vrh liste tvoje? Pa dobro, čuvari formule su negdje bili najveći zadatak koji je postavljen ispred mene, ispred kolega koji su igrali u tom filmu, tako da eto, možda bih to istakao. A zbog čega ti je to bio najveći? Kao glumački? Pa jeste, mislim da smo negdje dobili, da kažem, najozbiljnije zadatke, par ja, u dosadašnjoj karijeri. Nekako smo radili film sa mnogo stranih glumaca u podijeli i nekako bio je veliki film i stvarno si imao osjećaj kad god dođeš na to snimanje da je nešto drugačije. Radio sam i ostale stvari, ali prosto to je bio nekako ono kao snimamo veliki film. Malo je sve odjednom postalo krupnije, onako i malo je odgovornost bila veća i nekako smo se onda i mi bacili u to kao u neku vatru, tako da nismo pitali šta košta. A čekaj, kad pominješ Šuare formula, to mi je mnogo smešna priča, iščitavala sam tvoje intervjue i gledala, pa negde kažeš sam upis na akademiju, obično majke kada čuje da deca hoće da im se bave glumom, nemaju kao Boga te molim, samo nemaju glumce, tvoja majka je tebe naprotiv. Ne, moja me osjetila je nekako. Pošto ja nisam upisao iz prvog pokušaja od 2014. godine, onda je ona shvatila da nekako to jeste za mene, zato što je meni ta čitava godina prošla u razmišljanju šta sam ja to pogriješio, kako sam ja to, jer sam bio na domak, bio sam u žen krugu. I onda je ona nekako prepoznala tu moju želju i da je to onako ona prava, istinska želja da budem glumac, ne da budem, ne znam, ja poznat, slavan ili bilo šta drugo, nego baš da se bavim glumom, da mi to znači nešto. I onda je ona to prepoznala, eto kao prava majka, dala mi neki vjetar u leđe, što je sigurno mnogo značilo. Do čuvara formule gde se žena izbezumila, ajde izbrišaj to molim. Kad je odustala, pošto su, to je bio neki maj, ja mislim, kad smo počeli da snimamo i onda su ona i sestra došle kod mene u Beograd, pošto sam se ja tad izgladnjivao, nisam jeo ništa. crnica. Ti si se stvarno pravo izglednjivao, nisi jeo ili si imao bar neku dijetu? Ne, pa imao sam neku vrstu, kao da kažeš, dijete, ali to je bilo, mislim, vrlo ekstremno. Onako, tako da nije mogla da me gleda, onda su se pokupile i otišle su. Zaista su se vratila nazad. Nije mogla da prihvati, da, pa nije mogla da prihvati da ja neću, ne znam, sok od cvekle i tako neke stvari. Pa ti tad rekla, ko ti je rekao da ideš na tu prokletu glumu? Da, nije, pa mislim da kad je izašao film, da smo onako, pošto je u Sarajevu prvi put gledala film na filmskom festivalu, onako pogledao sam je sa scene kad sam se poklanjao i ono, klimnula je glavom, kao vrijedila je. A da, i vratila te posle kući da te nagoji? Je, ma ne, to je čitav bio proces mog gojenja koji i dalje nije stao. A koja je to priča? To mi nisu ispričali do kraja. Citirat ću kolegi, ne smijem da ti kažem koja, ali kao, ma Joca je lud, on nema šta, ne smije. Nešto si ti seo, da li je to bio Setur, neki kamion, kombi, nešto si vozio gde se voziti nije smelo. Aha, ja sam vozio, da, u senkama. Šta je to, senki nad Balkanom? U senkama sam vozio onog oldtimera nekog, pa je trebalo da stanem na neki rep. Mislim, potpuno neka luda stvar. Ljudi leže oko mene, kao, to je neka scena gde su svi ubijeni i sad dolazimo ja i Gordon Kičić. Aha. Šta? Pa bilo je zabavno u autu, zato što to je ono, sjedimo, zamišljaš mene sad, ono koji sjedim u oldtimer, znači ja ubacim u prvu pa probacim koljeno, razumiješ, znači mislim i Kile koji je u svojom kaputu i koji sjedi tu. Tako da jesam, vozio sam među njih uz neku stranu, mislim, znam da je ovaj čovjek čiji je bio oldtimer zapravo ludio toga kako ja to, kako taj gas dajem previše. Je li preživao oldtimer? Pa jeste, ja mislim. Valjda, valjda. Ne znam, nisam pitao. Šetnja sa lavom, to uveliko ide. Jeste, da, to je sad vidio sam na HBO, to mi je to drago. Jeste, to je isto veliki. To je zabavno bilo. A predstoje nam Jorgovani i Videoteka, ali tako? Jeste, na festu, premijera Jorgovana 27. O, pa to je sada? Da, a Videoteke 28. U Jorgovanima... Da, za dana imaš 2 premijere na festu. Pa da. O, majster, bacite. To ja zovem uspešnu karijeru. Tako se potrefilo, U Jorgovanima igram mladog glumca koji je zapravo, nema sreće u glumi, pa se bavi tvojim poslom, to jest voditeljskim poslom. Ko te pitah? Ne, nego, mislim, tako su postavljene stvari, onda ide po toj žurci i nekako traži ulogu za sebe, tako da to je bilo zabavno s njim. To je komedije, nadam se, bar to. Da, zabavno. A Videoteka? Zabavno, u Videoteci igram mladog policajca. Naravno, s tim nam ništa. To je isto začudno. Tako da, jedan i drugi projekat bilo je jako zabavno, mislim, ne znam. I obe su komedije, jeli? Pa nije, Videoteka nije. Videoteka nije. Jorgovani jesu, ali onako nije ona klasična komedija. A ne vreo, Videoteka horror film. Pa jeste. O, pa što ne kažeš da ja ovdje lupetam. Da ne uplašim gledalca. A šta je lakše raditi, horror ili komediju? Šta je tebi? Meni kao glum, da, pa dobro, komediju svakako. Horror nekako čini mi se više nastaje u toj, u režiji, u montaži, znaš, ono... Ti samo šetaš kroz taj hodnik, a iza tebe se svašta nešto dešava, znaš, a Jorgovani su opet bili, mislim, to komedija. To nam je opet, na setu bilo nekako malo lakše, čini mi se nekako. Ko želi da te gleda u pozorištu, to je sad jedan spisak, ali ajmo da im damo bar 5 najvažnijih naslova. Dakle, Osama Saba u Njujorku, Zvezdara teatar, dobro, između 2 meseca. Dobro, Teatar na Brdu. I to igramo 8. marta, eto, moram da pomenem. 8. mart, između 2 meseca Teatar na Brdu. Tako je. I Narodno pozorište. Da. Šta je sve u Narodnom? Magbet, Hasanaginica, sanjao sam da sam se probudio, naš razred, ribarske svađe i sada nastaje Mr. Dolar u režiji Miloša Lolića. Jeste, Miloš Lolić. Kad je premijera toga? Premijera je 15. marta na velikoj sceni Narodno pozorište. Radujemo se svi. Hvala ti što si dobar drug, dobar kolega. Dobro glumac i što si bio ovde kod mene. I vidimo se uskoro opet.